Dubovac je jedan od rijetkih feudalnih gradova na širem području Karlovca koji je još pod krovom. Poput mnogih i on se gradio postupno. Najstarija je četverokutna obrambena kula koju su već u 13. stoljeću podigli slobodni plemići Dubovca ili knezovi Gorički Babonići. Svakako u 15. stoljeću to je već čvrsta zidana utvrda koju nije ugrozila ni velika provala Turaka 1511. godine, premda su se oni, kako piše njezin vlasnik Bernardin Frankopan, nadali da će lako osvojiti ili zapaliti, pretpostavljajući da je drvena. Svakako, čini se da su Dubovac uredili i od njega načinili čvrsti, ali i elegantni, udobni renesansni burg, upravo Frankopani iz Zrinski, od kojih ga preuzimaju krajiški vojni stratezi u doba podizanja Karlovačke utvrde. Naime, ovdje je bilo jedino mjesto gdje se tada moglo boraviti i organizirati gradnju, pa i obranu od Turaka, koji su predstavljali neprekidnu opasnost. Tijekom 16. i 17. stoljeća, nakon što je Karlovačka utvrda dovršena, opada i važnost Dubovca. On ostaje još samo rezidencija, odmaralište, a poslije i skladište oružja i streljiva. U doba francuske vlasti početkom 19. stoljeća u Dubovcu živi barun Vigny, namjesnik maršala Marmona u Hrvatskoj, a nakon njega 1837. dolazi grof Laval-Nižan. On preuzima zapušteni grad koji nakon zahvata koje je proveo postaje izmišljeni romantični dvorac, kakav u stvarnosti nikad nije bio. Ali ni to nije kraj. Dubovac nakon Nižan Lavala ponovno propada, pa mu tek radovi iz sredine prošloga stoljeća uvelike vraćaju izvorni izgled. Dubovac tada napokon postaje još samo muzej, svjedok povijesti koji dominira krajolikom, podsjećajući na burna stoljeća i borbe u njegovoj blizini ili pod njegovim zidinama.